Omer Paša Latas, osmanski mušir, čovjek neobične sudbine. Umro je u Istanbulu u 65. godini 18. travnja 1871. Riječ je o najistaknutijem turskom vojnom zapovjedniku za Tursko carstvo, nesretnom 19. stoljeću. Tada je naime kopnila moć nekoć najveće sile s istoka Europe. Omer Paša Latas rođen je kao Mihajlo u Hrvatskoj u pravoslavnoj obitelji u zaseoku Latasi u Janjoj Gori pokraj Plaškog 1806. godine. Kao časničko dijete pohađao je kadetsku austro-ugarsku školu u Gospiću i stupio u austrijsku vojsku kao kadet narednik. No, kada je njegov otac pronevjerio novac iz lokalne vojne blagajne, mladi Mićo preuzima krivnju na sebe i bježi preko granice u Bosnu. Već iduće godine u Banja Luci prelazi na islam i postaje Omer. Put ga vodi u Vidin, gdje ga zapovjednik tvrđave Ibrahim Paša, kao vojno školovanog mladića, namješta za učitelja tehničkog crtanja svojoj djeci. S Ibrahim Pašom i Omer odlazi u Istanbul, gdje postaje nastavnik u Carigradskoj vojnoj školi, a učenik mu je bio i prestolonasljednik Abdulmedžid I. Postavši sultanom 1839. godine, on Omera Latasa proglašava pašom. Mladi paša uskoro se ističe kao vojskovođa. Sudjelovao je u borbama protiv sultanovih odmetnika u Siriji, guši pobune u Albaniji i Kurdistanu, kao i ustanak u Bosni, koje su zbog sultanovih reformi podignuli age i begovi. Naposljetku, Omer Paša Latas postaje zapovjednik turske vojske u Krimskom ratu, te 1861. godine pobjeđuje Crnogorce koje od krajnje propasti spašavaju strane velesile. Zadnji veliki rat vodio je na Kreti, gdje se borio protiv grčkih ustanika. Imao je nekoliko žena, te si je tako osigurao brojno potomstvo, dok je vojnim uspjesima samo usporio rasap Osmanskog carstva, koje je još barem pola stoljeća zadržalo privid snažnog imperija.